Sretna bila, mila kano, si nam mila kuda, si nam rana, mila kuda, si planina. Svim poginulim, ubijenim, nestalim, nasilno odvedenim i umrlim hrvatskim braniteljima i civilima u Domovinskom ratu. Neka im je vječna hvala i slava. Poštovani sudionici obilježavanja dana sjećanja na žrtvu Borovo naselja za domovinu, pozdravljam vas u ime organizatora. Thank you.